Treba mršaviti, ne vratiti kilograme i pri tome biti zdraviji želje mnogih, no uglavnom ostane samo nedosanjani san. Naime, veliki broj dijeta do sada se pokazuje neučinkovitim i upravo to potaknulo je osječke liječnike Dražena Gorjanskog i Marija Čurkovića da osmisle program koji će biti učinkovit i, kako se čini, u tome uspjeli. Naime, prošle godine u suradnji sa gimnastičkim društvom Osijek Žito proveli su program mršavljenja POST, odnosno program osječkog smanjivanja težine, i rezultati su iznenadili i njih same jer su bili značajno viši iznad očekivanja. Sad program razvijamo u suradnji sa našim polaznicima koji nam govore što je po njima bilo uspješno u programu, što je po njima bilo važno, što možda treba dopuniti, tako da je to jedan dinamičan proces, zahvaljujući našim polaznicima kojim sam evo ovom prilikom i zahvaljujem na tom povratku informacija. Usavršavamo program i mislimo da će on iz godine u godinu biti doista sve uspješniji i drago mi evo da će Osijek možda biti kolijevka jednog novog pristupa mršavljenja. Njihov program puno je širi od onih koji su se do sada provodili, a uz ostalo rade program jedenja u prozoru, što znači da osobe koje se odluče za njega mogu jesti što god žele, bez restrikcije, ali samo 8 sati tijekom dana. Ovakav način prehrane pokazala su istraživanje i učinkovit, a razlog je u stvari jednostavan. On ne uznemirava našu gušteraču stalnim unosom hrane. Nije predviđeno da mi non stop jedemo, nego je predviđeno da jedemo nekoliko puta dnevno, tako da je gušterača tako i građena i tako je tako njena funkcija. I pokazalo se kad se organizam vrati na svoj nekakav prirodan ritam hranjenja, znači kad je to recimo 3-4 puta dnevno, da se gušterač odmara, smanjuje se količina inzulina i onda osoba i spontano mrše. No ovaj program nije dobar samo za one koji žele skinuti višak kilograma i k tome se riješiti primjerice visokog tlaka i viška masnoće, već izvrsne rezultate ima i kod osoba oboljelih od dijabetesa. Mi imamo nekoliko osoba koje su na peroralnim dijabeticima, antidijabeticama koje su to riješili, ima jednog gospodina koji je na inzulinu, na injekcijama, on je smanjio količinu inzulina, sad ide u Vuk Vrhovec i po svojoj prilici, ako bude sve u redu, će možda se riješiti samih injekcija, što je izuzetan uspjeh. Obično se tvrde kako je da bi se smršavilo treba biti i puno fizički aktivniji, odnosno redovito ići na tjelovježbu. No kako kaže dr. Gorjanci, oni više preferiraju takozvani skriveni fitness. To znači da savjetuju svojim polaznicima da automobil zamijene biciklom, lift stepenicama, ali naravno ako žele više i tjelovježba je itekako prihvatljiva. Ovaj program počinje 1. rujna i traje 5 mjeseci, a svi koji žele dobiti više informacija što sve on nudi, to mogu doznati 26. i 27. kolovoza u Sokol centru Osijek na drugom katu, gdje će se u 19. i 20. sati održati uvodna predavanja. Broj mjesta je ograničen, te su potrebne rezervacije na broj 091 514 3760.